Dragi prijatelji, dragi muslimani i dragi gosti kojima su muslimani vaši prijatelji. Naš san se evo ostvario. U Foči je obnovljena džamija Hasana Nazira, Aladža džamija. Kao što se ostvario i san Hasana Nazira kada je 470 godina prije ovoga našega doba učinio da se baš na ovome mjestu uzdigne džamija koja je stoljećima bila ponos svima koji su u nju ulazili i svima koji su voljeli i veličali civilizacijske vrijednosti graditeljstva, umjetnosti, života i međureligijskog razumijevanja na ovim prostorima. Iskreni muslimani svoje džamije nose u svojim srcima i mi smo džamiju Aladžu nosili u srcima svih ovih posljednjih decenija i godina. Molim svevišnjeg Boga da ona užasna eksplozija od 2. augusta 1992. godine bude posljednja surova tačka u opakim dionicama naše povijesti. I kada je u pitanju Foča i kada je u pitanju ovaj dio naše lijepe zemlje Bosne. Molim dragoga Boga da Aladža džamija kao jedno od najdražih mjesta stvoritelju svjetova, stvoritelju naših sudbina i života, kako je zabilježeno u jednome hadisu vjerovjesnika Muhammeda alejhi selam, učini da ovaj grad, ova naša Foča, bude širom otvorena kapija za sva dobra i plemenita srca i da se muslimani i svi drugi koji rođenjem i tradicijom pripadaju ovome kraju, osjećaju sretnima, ponosnima i civilizacijski međusobno povezanima. Pa da bolja i sretnija budućnost Foče i Bosne i Hercegovine već od današnjeg dana, od ovog 4. maja 2019. godine, ne bude nikakav san, nego ako Bog da, da bude živa i Bogom darovana počanska i bosanska stvarnost do dana sudnjega. Selam vam, dragi gosti, dragi zvanice, dragi prisutni. Selam i pozdrav u ime Međlisa Islamske zajednice Foča i u ime počanskih imama. Bog vas, dragi, u dobru i u vjeri i u iskrenoj vjeri jedni u drugi poživio i sve vas blagoslovio.